Ja baš nisam dosljedna. Brzo odustajem od svega. I nekako uvijek se vraćam na staro. Poznato? Danas te želim pozvati da izazoveš tu ideju koja ti je vjerojatno puno puta bila u mislima, a to je neka verzija ovoga. Ja jednostavno nisam dosljedna. I slobodno tu ubaci neki nedovoljno. Nisam dovoljno, nedovoljno sam to i to napravila i tako dalje. Puno puta sam čula neke verzije ovih rečenica i danas želim razbiti jedan mit o nedosljednosti, a to je da se uopće radi o nedosljednosti. Mi ljudi, ovo će možda zvučati kontradiktorno, ali mi ljudi smo zapravo jako, jako dosljedni. I upravo ta naša dosljednost jedno te istim stvarima, jedno te istim obrascima je ono što promjenu čini izazovnom. Svi imamo svoje obrasce razmišljanja, kretanja, ponašanja koje otežavaju promjenu i nerado se zapravo odričemo tih svojih obrazaca. Dakle, na samom početku odmah da kažem da dosljedna si, ali ne onim stvarima koje bi željela. Dosljedna si nekom načinu života koji si do sad živjela, pa makar ta navika koju si imala podrazumijevala to da redovito odustaješ ili odgađaš neke stvari koje znaš da bi trebala napraviti. I zašto je bitno napraviti ovu razliku? Pa kao prvo, bitno je način na koji gledaš sebe. Ako je nedosljedna ona ladica u kojoj se stavljaš, sigurno ćeš nedosljedna i ostati. A kao drugo, zato što kad sebe etiketiraš kao nedosljedna, automatski sebe osuđuješ i kritiziraš, a to je ono što ovu situaciju čini još gorom. Tu se onda događa onaj začarani krug. Mislim na ovo, da započneš i odustaneš, a onda sebe činiš krivom zbog toga što stvari nisu ispale onako kao što si zamislila ili zato što nije bilo 10 od 10. I onda kreće ona kazna, ona nekako osuda, kritika sebe, pa kako jesam ja nesposobna, kako drugi mogu, a ja ne, zašto se ovo uvijek dogodi. I kažem začarani krug, zato što kad se dogodi taj trenutak da mi odustanemo od nečega, da se vratimo na staro, da se vratimo tim starim poznatim načinima ponašanja, onda kad smo pod pritiskom. A ono što mi napravimo u tom trenutku, kad sebe kritiziramo, kažnjavamo, govorimo ružne stvari o sebi, mi povećavamo taj pritisak. Dakle, kada se mi vraćamo na staro, onda kad nam je teško, onda kad smo pod pritiskom, onda kad se osjećamo loše. I zato glavni izazov nije u nedosljednosti, nego u tvojoj samo osudi, samo kritičnosti, samo kažnjavanju kad se to nešto dogodi. I zato ti predlažem, poslušaj me ili nemoj. Da mislim da nećeš postati dosljedna onim stvarima u kojima želiš biti dosljedna dok ne postaneš nježnija prema sebi. Znam, ovaj korak uopće nije lagan, suosjećanje, razumijevanje prema sebi i onome što se događa. Što je zapravo nedosljednost? Što je prokrastinacija? Što je samosabotaža? Što već sam objašnjavala u nekim drugim videima zašto ne vjerujem da to uopće postoji. To su sve načini na koji se štitimo, načini na koji se branimo od preplavljenosti, od svega onoga što nam je previše, od onoga što na nekoj razini mislimo da nije sigurno za nas. I kada razumiješ da je tvoja nedosljednost posljedica toga da ti je nečega previše, da nešto nije u skladu s tobom, da je nešto van tvojih kapaciteta trenutačno, onda možeš početi stvarati uvjete u kojima možeš biti više dosljedna onim stvarima u kojima želiš biti dosljedna. Onda možeš početi uvoditi u rutine koje te podržavaju i koje će onda biti puno lakše zato što se više ne boriš protiv sebe. Zato što više ne činiš jedan dio sebe neprijateljem i samo i sebi otežavaš. Dakle, ja znam, puno nas je odgojeno kroz kritiku, kroz kaznu i naučili smo da ako ne, da je to jedini način, da je to najbolji način da se poguramo u to da napravimo nešto. I da, forsiranje i kritika i samokažnjavanje funkcionira do jedne mjere. Ali samo ako želiš neodržive rezultate koje te u konačnici čine da se osjećaš jako loše sa samom sobom. Nema tog dijela tebe koji radi protiv tebe. I nisi sama sebi najgori neprijatelj. Samo si ostala vjerna načinima funkcioniranja koje si nekad davno usvojila
koji su bili potrebni u određenoj fazi tvojeg života da bi nešto preživjela, da bi nešto izdržala. Ali ja bi te, kad već slušaš ovaj video, htjela pitati je li sada vrijeme da neke stvari prestaneš izdržavati? Da se na drugačiji način počneš odnositi prema sebi. Ono što ja volim reći je da stvaranje pravih uvjeta uvijek pobjeđuje forsiranje. Samo zato što si navikla na to da se motiviraš kroz kritiku, kroz forsiranje, ne znači da je to jedini način i definitivno nije najugodniji način. Zamisli da imaš cvijet i želiš da ta biljka procvate u svoj puni potencijal. Što možeš napraviti? Hoćeš li je požurivati? Hoćeš li je forsirati? Hoćeš li na silu pokušati otvoriti taj cvijet? Znaš i sama da to ne bi baš najbolje upalilo. Ono što tom cvijetu treba mu sunce, treba mu hrana kroz zemlju, treba mu čak i lijepa riječ. Znamo da pomaže biljkama. Kako onda ne bi pomogla nama? Stvaranje pravih uvjeta uvijek pobjeđuje forsiranje. To znači da postoji sad nešto po pitanju čega si nedosljedna, ne radiš, ne ostvaruješ tu promjenu koju želiš. Nije stvar u tome da se trebaš više kritizirati, više pogurati da to napraviš, nego vidjeti ok, što je to što mene zapravo sprječava. Početi graditi na malim koracima. Početi graditi tu naviku pojavljivanja za sebe i naviku da se osjećaš dobro. Kao što sam rekla na početku, svi mi imamo obrasce koje smo usvojili i jako smo dosljedni u tome da se držimo tih obrazaca. Ponekad je taj obrazac nezadovoljstvo ili ovo, ja sam nedosljedna i držim se za tu ideju da sam ja nedosljedna, ali kao što sam rekla na početku, to baš i nije sasvim istina da nisi dosljedna. Kada malo dijete uči hodati, puno puta će pasti i krenut će ispočetka. I zamisli kako bi bilo da malo dijete koje tek treba prohodati u jednom trenu kaže, a ne, ja sam ustala 5 puta, nije krenulo, ja sad više neću hodati. Mislim, zvuči smiješno jer dijete to nikad ne bi napravilo. A mi nekako putem naučimo da bi nam stvari trebale uspjeti s prve. Da, ako nije ono 100%, ako nije 10 od 10, ako nije sad, onda je nikad. I ne samo da odustanemo, nego i sebe uvjeravamo u to da je nešto s nama krivo, da je nešto suštinski loše s nama, da smo nedosljedne, da se ne trudimo dovoljno i tako dalje, zato što prvi put nije uspjelo. Šansa su da si način na koji si radila stvari do sad, da je to jako dugo bilo prisutno u tvojem životu. I bit će potrebno ponavljanje kroz vrijeme da bi se to nešto promijenilo. Ali to je istovremeno odluka i praksa. Znači, to je odluka koju donosiš. Ja želim promijeniti ovu naviku, ja želim postati dosljedna u stvarima do kojih mi je stalo, onomu što želim graditi. I praksa koju se onda vraćaš svaki dan u malim stvarima da bi ponovno odabrala tu odluku, da bi potkrijepila to ono što želiš, da bi hranila ono što želiš, a ne ono što ne želiš. Kada se ti gradiš u nečemu što ti je novo, započet ćeš, odustat ćeš, zaboravit ćeš, pomislit ćeš da ti ne ide. Izgledat će na trenutke kao da ideš unatrag. Ono što je dobra stvar je što nikad nećeš biti na istom mjestu. Jednom kad stekneš iskustvo što to znači donijeti odluku i onda je provoditi u praksu malo po malo. I ako iz tog procesa ponavljanja, započinjanja, odustajanja, započinjanja iz početka makneš onu dozu kritike, ništa nije u redu sa mnom, a bolje da odustanem, a vidim da mi to ne ide, onda možeš bez problema nastaviti taj proces i nastaviti mijenjati ono što želiš mijenjati. Uvidi, shvatiti nešto u trenutku je ono što mijenja našu percepciju, mijenja to kako vidimo stvari. Ali ono što mijenja našu stvarnost je praksa. Nešto što odlučujemo i onda se ponovno vraćamo tome. I ono što sam često znala reći, da jako puno tražimo neka magična rješenja. I nije krivo u tome da tražiš neke čarobne stvari. Ali nećeš se usrećiti u tome da ih tražiš izvan sebe. Ja mislim da magično rješenje postoji, a to je naša namjera. Znači ta naša neka iskrena želja, ono prema čemu želimo ići, kada to potkrijepimo praksom. I kad se tome vraćamo iz početka i iz početka. Svaki trenutak je novi trenutak.
I bilo kada možeš donijeti ili ponovno donijeti tu odluku da promijeniš nešto što želiš promijeniti. Način na koji te ja mogu podržati u tome je kroz predah. Jedan ciklus koji sam pokrenula zato što sam primijetila da ženama s kojima radim nije potrebno više teorije. Da one puno tih stvari znaju, ali ono gdje kiksaju, ono što im je izazovno je da to prevedu u svoju svakodnevnu stvarnost. I zato je predah ciklus koji uključuje svakodnevne kratke prakse koje te vraćaju na to što ti je bitno, koje ti daju neke alate da lakše ploviš kroz svoju svakodnevicu, neke uvide koje možeš odmah prevesti u svoj život tako da sebi olakšaš, tako da svakodnevno njeguješ ono zadovoljstvo koje želiš, a ne izdržavanje, ne preživljavanje, ne forsiranje ili kritiziranje. To je ono što sam htjela stvoriti kroz predah. Mjesto gdje možeš graditi taj mišić pojavljivanja, taj kapacitet za dosljednost, praksu pojavljivanja za sebe u nesavršenim okolnostima, bez pritiska, bez moranja, iz početka, koliko god puta iz početka treba krenuti. Da napraviš onu jednu malu stvar u danu koja će učiniti razliku. Pogotovo na duge staze. Čak i kad se na početku čini kao kap u moru, ja sam prošle godine imala poplavu u kupatilu koja je bila iz špine koja je curila kap po kap po kap. Kap po kap dobre namjere i prakse u tvojem danu može dugoročno učiniti lavinu, stvoriti lavinu pozitivnih promjena u tvojem životu. Ako želiš graditi tu naviku pojavljivanja za sebe uz dnevne podsjetnike, kratke prakse koje nisu duže od 15 minuta i podršku zajednice na istom putu, pogledaj linkove u opisu i pridruži mi se na predahu. Da sažmem ono što sam rekla od početka ovog videa. Nije stvar u tvojoj nedosljednosti. Ako misliš za sebe da si nedosljedna i ako si dosljedna, samo vrlo vjerojatno ulažeš u one stvari koje ne podržavaju to kamo dugoročno želiš stići. I da bi si olakšala taj put da se preusmjeriš, da postaneš dosljedna u onome što ti je bitno, u onome što želiš dalje graditi, ključna stvar koju trebaš maknuti iz tog začaranog kruga je ono što radiš kada ne ispuniš ono što si se zacrtala. Da to ne bude kritika, pokuda, kazna, nego ok, mjesto suosjećanja i nježnosti prema sebi, što ja mogu napraviti da sebe podržim da bi sljedeći put donijela drugu odluku. Nadam se da ti je ovaj video bio koristan. Dobrodošli su tvoji komentari i vidimo se u sljedećem.